Vremenska prognoza. Prema dostupnim prognostičkim materijalima, proljeće u Novom Travniku trebalo bi biti toplije ili nešto toplije u odnosu na prosječne proljetne vrijednosti temperatura. U razdoblju od 1. travnja do 31. svibnja u našem gradu prosječna temperatura u proljetnim danima iznosi 10 stupnjeva Celzijusa. Prema prognozi Federalnog hidrometeorološkog zavoda u Bosni i Hercegovini, hladniji periodi očekuju se sredinom travnja i početkom svibnja, dok nešto veća pozitivna odstupanja u odnosu na srednju temperaturnu vrijednost zraka očekuju se početkom narednog mjeseca. Srednje minimalne temperature zraka bit će za oko 1 stupanj više od višegodišnjeg prosjeka. To se naročito odnosi na travanj. U svibnju srednje minimalne temperature zraka prema modelima trebale bi biti bliže višegodišnjem prosjeku. Ova prognoza pokazuje da bi očekivane sume padalina tijekom proljeća trebale biti u granicama ili nešto ispod prosječnih suma. U ovom periodu moguća su i nešto duža razdoblja bez padalina. Signal za veću količinu padalina postoji u drugoj polovini travnja i sredinom svibnja. Od nedjelje 2. travnja pa sve do subote 8. očekuje nas nestabilno vrijeme s kišom. Snijeg je moguć samo u visokim planinskim predjelima. U spomenutom periodu mraz je moguć samo u centralnim područjima Bosne.